Skoro 40 godina ukupnog rada i iskustva u različitim djelatnostima, od čega skoro 17 godina u Hrvatskoj pošti Mostar. Pregršt izazova obilježili su moj rad u pošti. Kao ženi ponekad je trebalo imati dvostruku energiju, jer radni dan ne završava u 16 sati, nego novi radni dan počinje dolaskom doma. Vjerujem da je na tržištu rada sve cjenjeniji, ako mogu reći, ženski stil vođenja, jer se tako postiže potrebna raznolikost pristupa i stilova pri suočavanju sa svakodnevnim poslovnim izazovima. Pri izboru suradnika i pristupu njima, spol je zadnje što primjećujem kod osoba. Pristup problemima i želja za napredovanjem, to je ono što je važnije od samog spola. Ženama su se danas promijenile uloge na poslu, a uloge kod kuće u obitelji ostale su tradicionalne. Kako bi se svladale sve te prepreke, potrebno je zajedničkim snagama raditi na promjenama stavova vrijednosti društva. U Hrvatskoj pošti Mostar imamo skoro savršen omjer zastupljenosti spolova, bilo da se radi o ukupnom broju radnika ili pak o najvišim rukovodnim pozicijama. U prilog tome svakako govori činjenica da od ukupnog broja zaposlenih 40% ima žena, a kad je riječ o upravljačkim strukturama, zastupljeno žena je još veća. Na 44% pozicija u visokom i najvišem menadžmentu u Hrvatskoj pošti Mostar nalaze se žene. Borbe za pravo glasa žene do danas činilo se gotovo nemogućim, a postala je naše normalno. Zato bih poručila svim ženama da ulažu u svoje obrazovanje, više vjeruju u sebe, ne posustaju na prvoj prepreci i nikada se ne boje izazova. U našim djelovanjima imajmo na umu generacije koje dolaze, generacije i muškaraca i žena, i već sada gradimo bolji i ljepši svijet za njih. Svijet znanja u kojem nas znanje samo može dovesti do ostvarenja snova. Svim ženama, a posebno mojim dragim ženama, radnicama u poštanskoj djelatnosti, želim sretan dan žena, da hrabro koračaju naprijed. Baš kao što tema Međunarodnog dana žena kaže, iz izazova dolaze promjene, zato izaberimo izazova.